Dobrodošli na našu internetsku lekciju o proračunu u upravljanju financijskim sredstvima u sportu. Pokrićemo bitne procese i načela proračuna kako bismo vam pomogli da učinkovito upravljate financijskim resursima i raspodjeljujete ih. Uvod u proračun. Proračun je proces stvaranja plana upravljanja i raspodjele financijskih sredstava tijekom određenog razdoblja. Uključuje procjenu prihoda, predviđanje troškova i postavljanje financijskih ciljeva kako bi se osiguralo da rashodi ne premašuju prihode. Praćenjem i kontrolom potrošnje, proračun pomaže pojedincima, poduzećima i organizacijama da donose informirane financijske odluke, daju prioritete izdacima, štede za buduće potrebe i postignu financijsku stabilnost i ciljeve. Stvaranje učinkovitog proračunskog plana je ključno. Evo kako ga možete razviti. Temeljite se na povijesnim podacima i realnim projekcijama, pogledajte prošle financijske podatke kako biste predvidjeli buduće prihode i troškove. To vam daje čvrst temelj za izgradnju vašeg proračuna. Razmotrite sve prihode i troškove, uključite svaki potencijalni izvor prihoda i sve očekivane troškove, kao što su plaće, oprema i marketing. Postavite jasne financijske ciljeve, definirajte što želite postići svojim proračunom. To pomaže u donošenju financijskih odluka i određivanju prioriteta izdataka. Učinkovita raspodjela resursa. Raspodjela resursa znači osigurati da su sredstva usmjerena prema aktivnostima koje donose najveće povrate. Evo kako to možete učiniti učinkovito. Analizirajte aktivnosti koje generiraju prihod, utvrdite koje aktivnosti generiraju najviše prihoda i dodijelite više resursa tim područjima. Usredotočite se na smanjenje troškova, potražite načine za smanjenje troškova bez ugrožavanja kvalitete. To bi moglo uključivati pregovaranje o boljim poslovima s dobavljačima ili pronalaženje učinkovitih načina poslovanja. Praćenje i procjena proračuna. Redovita provjera proračuna ključna je kako biste ostali na pravom putu. Evo nekoliko koraka koje treba slijediti. Kontinuirano praćenje, pazite na svoje financijske podatke i usporedite ih sa svojim proračunom. To pomaže u ranom prepoznavanju svih odstupanja. Stalne povratne informacije i analiza, prikupite povratne informacije i redovito analizirajte financijski učinak. Napravite potrebne prilagodbe kako biste ispravili sva odstupanja. Pogledajmo neka ključna načela proračuna koja će vam pomoći da izgradite robustan proračun. Kontrola troškova, naučite kako kontrolirati troškove dok strukturirate proračun koji daje pozitivne rezultate za vašu sportsku organizaciju. Ostvarivanje prihoda, stvorite proračun koji maksimizira prihod kroz jedinstvene strategije koje ciljaju obožavatelje i tvrtke. Fleksibilnost, izgradite prilagodljive proračune koji se mogu nositi s neočekivanim preprekama uz održavanje zdravog financijskog statusa. Zaključak. Budžetiranje je bitan dio financijskog upravljanja u sportu. Razvijanjem čvrstog proračunskog plana, učinkovitom raspodjelom resursa te kontinuiranim praćenjem i prilagođavanjem proračuna možete osigurati financijsku stabilnost i postići ciljeve svoje organizacije. Sada ćemo istražiti aplikaciju kako bismo bolje razumjeli proračun. Aplikacija će trajati oko 20 minuta. Vi ste novozaposleni financijski pomoćnik u lokalnom nogometnom klubu, zadužen za izradu osnovnog proračuna za nadolazeću sezonu. Uprava kluba dostavila vam je sljedeće financijske podatke za proteklu sezonu. Ukupni prihod, 500.000 eura. Raščlamba troškova. Plaće igrača, 200.000 eura. Održavanje objekta, 50.000 eura. Marketing i promocije, 30.000 eura. Putni troškovi, 20.000 eura. Ostali troškovi, 50.000 eura. Zadaci. Pregledajte i analizirajte financijske podatke. Proučite dostavljene financijske podatke iz prethodne sezone. Identificirajte glavne izvore prihoda i kategorije rashoda za klub. Napravite osnovni proračun za nadolazeću sezonu. Razvijte jednostavan proračun za sljedeću sezonu na temelju financijskih podataka iz prethodne sezone. Dodijelite sredstva za plaće igrača, održavanje objekta, marketing, putovanja i ostale potrebne troškove. Pobrinite se da ukupni troškovi ne premašuju ukupne prihode. Treća prilagodba proračuna i planiranje scenarija. Razgovarajte o potencijalnim scenarijima u kojima bi se prihod mogao povećati ili smanjiti, veća prodaja ulaznica, nova sponzorstva.
Prilagodite svoj proračun u skladu s ovim scenarijima i njihovim utjecajem na financijski položaj kluba. Drago mi je da zajedno učimo o drugom dijelu ove lekcije, računovodstveni menadžment u sportu. Danas zaranjamo u svijet financijskog upravljanja specifičnog za sportske organizacije. Istražimo osnovne prakse i načela koja osiguravaju financijsku transparentnost, informirano donošenje odluka i usklađenost s propisima u sportskoj industriji. Vođenje računovodstva u sportu počinje pedantnim vođenjem financijskih evidencija. Radi se o sustavnom bilježenju svih financijskih transakcija, bilo da se radi o prihodima od prodaje ulaznica, sponzorstava, robe ili troškova poput plaća igrača i održavanja objekata. Ovaj temelj točnog vođenja evidencije ključan je za transparentnost i odgovornost unutar organizacije. Jedan od temeljnih zadataka u upravljanju računovodstvom je priprema i vođenje financijskih izvještaja. Ti izvještaji, kao što su račun dobiti i gubitka, bilanca stanja i izvještaj o novčanom toku, daju snimke financijskog stanja organizacije. Pomažu nam razumjeti prihode, rashode, imovinu, obveze i novčane tokove u određenim razdobljima, omogućujući informirano donošenje odluka. Budžetiranje je još jedan kritični aspekt usko povezan s računovodstvenim upravljanjem. Sportske organizacije stvaraju proračune kako bi učinkovito rasporedile financijska sredstva. Bilo da se radi o planiranju plaća igrača, marketinškim kampanjama, nadogradnji objekata ili svakodnevnim operacijama, učinkovit proračun osigurava da se rashodi kontroliraju i da se financijski ciljevi postignu. Upravljanje ugovorima igrača ključno je iz financijske perspektive. To uključuje praćenje plaća igrača, bonusa, poticaja i osiguravanje usklađenosti s propisima lige i proračunskim ograničenjima. Ugovori igrača igraju značajnu ulogu u financijskom planiranju i izravno utječu na financijsko zdravlje organizacije. Oporezivanje i usklađenost neizbježni su u sportskoj industriji. Voditelji računovodstva moraju se pridržavati raznih poreznih propisa, lokalnih, državnih i federalnih, kako bi osigurali usklađenost. To uključuje upravljanje poreznim izvješćima i odgovornostima za prijavu, što je ključno za izbjegavanje kazni i održavanje dobrog stanja. Financijske kontrole i postupci interne revizije kako bi se zaštitili od prijevara i osigurala točnost financijskih transakcija. Praćenje financijskih aktivnosti i provođenje redovitih revizija bitne su prakse koje održavaju integritet financijskih podataka i održavaju organizacijsku pouzdanost. Financijsko izvješćivanje posljednji je dio slagalice. Uključuje pripremu točnih, transparentnih i pravovremenih financijskih izvješća za dionike, vlasnike, investitore i regulatorna tijela. Ova izvješća govore o financijskim rezultatima organizacije, osiguravajući da su dionici dobro informirani i sigurni u svoje ulaganje. Učinkovito upravljanje troškovima ključno je za održavanje financijske stabilnosti. Analizirajući i kontrolirajući troškove, financijski menadžeri identificiraju prilike za smanjenje troškova i optimiziraju raspodjelu resursa, pridonoseći cjelokupnom financijskom zdravlju organizacije. Na kraju, etička razmatranja podupiru svaki aspekt računovodstvenog upravljanja u sportu. Pridržavanje etičkih financijskih praksi osigurava odgovornu upotrebu sredstava i usklađivanje financijskih odluka s vrijednostima i ciljevima organizacije, potičući povjerenje i integritet. Zaključno, računovodstveni menadžment u sportu zahtijeva duboko razumijevanje računovodstvenih načela, financijskih propisa i jedinstvenih izazova sportske industrije. Ovladavanjem ovim praksama sportske organizacije mogu postići financijsku stabilnost, transparentnost i dugoročni uspjeh. Kako budemo napredovali kroz ovaj tečaj, istražit ćemo dublje svaku od ovih tema, napredne strategije i primjere iz stvarnog svijeta kako bismo poboljšali vaše razumijevanje. Ostanite angažirani, aktivno sudjelujte i ne ustručavajte se postavljati pitanja. Krenimo zajedno na ovaj put svladavanja računovodstvenog menadžmenta u sportu. Sada, posljednji dio ove lekcije, računovodstvena evidencija. Računovodstvena evidencija igra ključnu ulogu u održavanju transparentnosti dokumentiranjem svih izvora prihoda sportske organizacije. To uključuje prodaju ulaznica za razne događaje, pojedinosti o sponzorskim ugovorima i primljenim uplatama, prihod od prava emitiranja, prihod od prodaje robe i prihod od koncesija kao što su hrana, piće i roba na sportskim događajima. Jednako je važna evidencija troškova, koja pedantno prati sve troškove sportske organizacije. Ovo uključuje plaće i bonuse igrača, plaće trenera i osoblja, troškove održavanja objekata,
troškove povezane s marketinškim i reklamnim kampanjama te troškove povezane s timskim putovanjima i smještajem tijekom događaja. Proračunski zapisi prikazuju financijske planove i projekcije, usmjeravajući učinkovitu raspodjelu resursa i dajući referentnu vrijednost prema kojoj se može pratiti financijska izvedba. Financijska izvješća sadrži račun dobiti i gubitka, izvještaj o dobiti i gubitku, bilancu i izvještaj o novčanom tijeku, nude sveobuhvatan uvid u financijsko stanje organizacije. Ovi izvještaji detaljno opisuju prihode, rashode, imovinu, obveze, glavnicu i novčane tokove u određenim razdobljima, olakšavajući donošenje informiranih odluka. Ugovori igrača pomno su dokumentirani, obuhvaćajući odredbe, uvjete, plaće, bonuse, poticaje, trajanja i ugovorne klauzule. Ti su zapisi ključni za upravljanje platnim spiskovima i osiguranje usklađenosti s propisima lige. Porezna evidencija također je ključna jer dokumentira prihode, troškove, poreze na plaće i druge porezne obveze u skladu s lokalnim, državnim i saveznim propisima. Održavanje revizijskog traga temeljno je za odgovornost. To uključuje dokumentiranje promjena u financijskim evidencijama, osiguravanje sljedivosti do određenih pojedinaca i pružanje objašnjenja za izmjene. Za određene tokove prihoda kao što su prodaja sezonskih ulaznica ili dugoročna sponzorstva, vodi se evidencija o priznavanju prihoda kako bi se točno obračunao prihod u odgovarajućim razdobljima. Pravni dokumenti i dokumenti o sukladnosti, uključujući ugovore, sporazume i korespondenciju s regulatornim tijelima, također se pomno čuvaju kako bi se osiguralo pridržavanje zakonskih zahtjeva i standarda koje postavljaju sportske udruge. Mnoge sportske organizacije koriste računovodstveni softver za učinkovito upravljanje tim zapisima. Ovaj softver održava detalje transakcija, kontni plan i generira financijska izvješća ključna za donošenje odluka i izvješćivanje. Ukratko, učinkovito upravljanje računovodstvenim evidencijama u sportskom sektoru ključno je za održavanje financijske stabilnosti, poštivanje propisa i donošenje informiranih odluka. Točna i dobro organizirana evidencija ključna je za dokazivanje financijskog zdravlja organizacije zainteresiranim stranama, uključujući vlasnike, investitore, obožavatelje i regulatorna tijela. Dok budemo prolazili kroz ovaj tečaj, zaronit ćemo dublje u svaki aspekt o kojem smo danas raspravljali, istražujući praktične primjere i studije slučaja kako bismo ojačali vaše razumijevanje. Uključite se aktivno, postavljajte pitanja i krenimo zajedno u svladavanje računovodstvenih evidencija u dinamičnom svijetu sporta.